kao što smo rekli jučer, vidjeli ste izjave i gospodin Milić i gospodin Bilek, jučer su dali izjave nakon sastanka sa predstavnicima zastupnika nacionalnih manjina, naši kolege, dugogodišnji partneri koji su s nama izabrani su isto dali izjave, dakle svih ovih 61 koji su izabrani na listama HDZ-a i partnera, zastupnici koji su izabrani na listama Domovinskog pokreta, njih je sada, koliko ja shvaćam, 13 i sukladno tome ćemo vidjeti koliko će trebati potpisa zastupnika nacionalnih manjina i to je to. Biće dovoljno. Kako će funkcionirati ta podjela ministarstva gospodarstva? Onda, ako sam dobro shvatio, ići na dva ministarstva ili jedno ministarstvo? To ćemo detaljnije sve obrazložiti uskoro, ali dogovorili smo se. Radi ovaj posao da smo došli u poziciju da su se stvorile pretpostavke da se i takva odluka donese. Mi imamo napravljene analize, pripremljene zakonske podloge. Mi smo sada u situaciji da smo podigli plaće i državnim službenicima, i javnim službenicima, i hrvatskim policajcima, i hrvatskim vojnicima, i ljudima u sigurnosno-obavještajnom sustavu, i sucima, i državnim odvjetnicima, pa vjerojatno u nekom trenutku vrijeme da se ovim ljudima koji su politički dužnosnici isto dignu plaće, tako da nije on bio svjestan da mi to već radimo. Ali zasigurno će i to doći na dnevni red. Taj je svoj glas. Jednako je vrijedan glas onoga ko prati politiku 300% svaki dan i onoga ko malo onako pogleda, ajde ovaj mi je simpatičan, ovaj nije. To je tako, to je demokracija i mi se sukladno tome moramo ponašati. Ono što nije dobro za hrvatsku demokraciju je da postoje politički akteri koji vode negativističku kampanju nakon izbora u kojima su pobjeđeni. Milanović je izgubio, on je najveći gubitnik ovih izbora, realno. Grbin je izgubio, svi ovi na ovom spektru koji su odlučili ne surađivati a priori s nama. Ja često to nastavim opisati u čemu je problem. Ne znamo engleski, nismo pristojni, nismo išli u školu, nismo odgojeni. Što nam to fali? Ja bih volio da mi ovi koji a priori odbijaju suradnju s nama, da mi kažu što to nije dobro. A onda kad ih se prozove kao SDP, jer je mastermind ove priče, vidim da ste vi na Twitteru stavili nekakav članak od prije godinu dana jedne vaše kolegice. Ma dobro, ali Nataša, molim vas. Prvo, ta afera nema veze s ovom koja je kasnije bila. To je... Super. A ko je to prenio? Ja sam radio neki dan anketu, bio sastanak HDZ-a, jer sam ja postao svjestan toga prošli tjedan. Pitao sam ljude koji se bave politikom, su ministri, zastupnici, mudro rukovodstvo HDZ-a, ko je od vas znao da je ovaj gospodin sa dotičnog fakulteta bio predsjednik SDP-a Velike Gorice? Znao jedan čovjek. Jedan jedini. Šta to govori? Da ta alibi rečenica tamo stavljena, ali niko nije reproducirao. Da je taj slučajno bio predsjednik HDZ-a Velike Gorice, taj bi bio opjevan toliko da bi i moj mali od 2 godine znao kako se on zove. To je bit. I to je bit te rečenice. I tu nemate odgovora. Možete reći, spomenuli smo. Ok, prije godinu dana, koga to briga? To niko ne zna. Ja nisam znao, koji relativno dobro prati. Manje nego što mislite, ali relativno dobro. I to je zgodan primjer. Razumijete? Onda kad kažem ja njima korumpirani SDP, pa su oni čude kako. Evo ti primjer. Svačate. Jako je važno graditi kulturu poštovanja. Ja sam prošli put pokušao pozvati na dijalog predstavnika oporbe. Ja ću to naivno pokušati ponovo. Da li će se sada odazvati, ne znam. Što to znači? Da što ćete tražiti? Da malo počnemo razgovarati. Dakle, mi zadnjih 4 godine, pa i 8 skoro, stalno su tu etikete. Lupež, izdajnik, korumpiran, ovakav, onakav, Brisel, Čato, izdajica, Jugoslaven, šta ja znam šta sve ne. Ili je pak diktator, despot, autokrat i tako dalje. Tih etiketa više nego znački u onim starim albumima. To ništa nije normalno. Hoću vam reći, moramo malo smiriti loptu. Izbori su gotovi, barem ovi. I moramo malo smiriti loptu. To je bilo blagotvorno. Imate situaciju da se ljudi od medijskog pritiska neki boje surađivati s nama. Ne zato što misle...